Živjeti zdravo uz Radio 101. Kako bi se zaštitili od bolesti, osim ruku i namirnica, bitno je svakodnevno popiti dovoljnu količinu vode. Maja Lang-Morović, edukacijska rehabilitatorica, koordinatorica komponentne zdravlje i okoliš programa Živjeti zdravo. Poznato je da čak i mala dehidracija, to je onaj tren kad osjetimo da smo žedni, može prouzrokovati glavobolju, umor, manjak koncentracije. A što smo više dehidrirani, to je veći rizik za naše zdravlje. Rekla nam je koliko dnevno vode trebamo piti. Ono što se preporuča je 0,3 deci vode po kilogramu mase i iz toga je proizašla ona naša uzrečica pijte 8 čaša dnevno, jer je to okvirna količina za odraslu osobu, što bi za dijete bilo oko 5 čaša vode. A i vrlo je važno djecu od najranije dobi učiti da je voda najzdravije piće. Jedan od načina na koji možete to napraviti je kroz igru. Naš tim Živjeti zdravo osmislio jednu igru kroz koju ćete i pokazati djetetu kako prati ruke i ukazati na važnost pranja namirnice, ali isto tako i na važnost unosa tekućine za naše zdravlje. I pritom ćete se naravno i dobro zabaviti. Detaljniji opis ove igre možete naći na našim stranicama www.živjetizdravo.eu. I nadam se da vam je ovo dobar podsjetnik da upravo sad popijete čašu vode i ja idem popiti svoju. Preporuke kako živjeti zdravo kod kuće pratite na živjetizdravo.eu.